Da li ste znali gdje se nalazio Krupanjski megdan? Krupanjski megdan, nekada živahno mjesto susreta i razgovora između desne obale Kržave, gdje se Bogoštica uliva u nju i brda Đulim, ostavio je dubok trag u lokalnoj istoriji. Ova turska reč koja označava trg ili mjesto sastanka, predstavljala je epicentar društvenog života u Krupnju. Godine su protekle dok su ljudi razgovarali, dogovarali se i razmjenjivali vesti na ovom centralnom mjestu. Kroz megdan su prolazili ponosni ribolovci, ističući svoje ulove, dok su drugi, manje srećni, obilazili ovu tačku u širokom luku. Devojkama stasalim za udeju nije bilo dozvoljeno da se pojave na megdanu kako bi izbegle napasne poglede mladića. Petak je bio dan za megdan, kada su se Krupanjci okupljali da bi razgovarali, pregovarali i dogovarali. Ovaj običaj je duboko ukorenjen u kulturi ovog kraja, stvarajući važan deo lokalne zajednice. Godine 1934. na mestu megdana podignut je trgovačko-zanatski dom, poznat kao čitaonica, koja je postala kulturno središte grada. Međutim, Drugi svjetski rat ostavio je tragičan pečat na ovom mestu. Nemački napad 1941. godine rezultirao je bombardovanjem Krupnja i uništenjem čitaonice, srca kulturnih dešavanja. Nemci su ciljeno pogađali centar krupanjske kulture, ubijajući tako identitet ovog kraja. Nažalost, vrijeme je donelo promjene. Megdan je postepeno izgubio svoju dušu, a zatim i ime. Ono što je nekada bilo pulsirajuće mesto, sada je postalo bezimeni park skver. Ovaj preobražaj odražava gubitak ne samo fizičkog prostora, već i duha zajednice koji je nekada obitavao ovde. Dok se ime megdan može povezati sa dvobojima ili susretima, posljednji megdanđija u Krupnju, Đorđe Ćurčija, je davno zaboravljen. Nažalost, i sa njim se izgubila i svest o krupanjskom megdanu. Njegova priča ostaje deo istorije ovog mesta, podsjećajući nas na vrijeme kada je megdan bio srce društvenog i kulturnog života Krupnja. Poseti Krupanj, upoznaj Rađevinu.